Dragi moji, dobro mi došli u Radine poslastice. Ja ću danas praviti božićne kekse. Nešto vrlo jednostavno, dekorativno i ukusno. Ja vjerujem da ćete ostati sa mnom do kraja ovoga videa da pogledate kako će izgledati ti moji božićni keksi. Ja ću sad najprije umjestiti jedno prhko tijesto od kojih ću praviti mali keksić u obliku zvijezde. A za to će mi trebati 150 g brašna, 20 g gustina i od pola limuna korica. Zatim 50 g šećera u prahu, 90 g putra ili margarina i 2 žumanjka. Evo, umjesila sam tijesto, koje ako niste baš radili sa jako mekanim maslacem, možda možete odmah raditi. Ako vam djeluje da je maslac bio malo mekši, ostavite ga jedno 20 minuta u frižideru. Razvaljajte tijesto neke srednje debljine. I sad uzmete kalupčiće za zvijezdu, hoćete veći, manji, i vadite. Sad kad ste izvadili sve zvjezdice, stavite peći na 180 stupnjeva Celzijusa 4 minute. Znači, otprilike da je pola pečeno. Ja ću sad pripremiti i nadjev za ove moje keksiće. Ovdje imam 2 bjelanjka, pa ću izmutiti zajedno sa 70 g šećera. Ali najprije neka se zapjene bjelanjci, pa ću onda dodati. Dok se bjelanjci mute, ja ovdje imam višnje, ove maraska, koje ću prepoloviti na pola za to vrijeme dok se ovo muti. Jer i one će nam trebati za ovaj recept. Sad kad ste dobro umutili ovaj bjelanjak, a znači ako vam na ovim žicama ovako fino stoji, dodajte 100 g mljeveni oraha. Nemojte dugo miješati, još malo ručno samo. Keksi nisu možda ni napola pečeni, ali su već dobili onu koricu. Kako ste vidjeli, ja sam ove višnje prepolovila i malo sam sa ovim papirom pokupila ovu tekućinu od njih. I sad svaku ovu polovicu stavite ovako na sredinu kolačića. Evo, to sad izgleda ovako, ali naravno ni tu nije kraj. I sad ću preko ove višnje staviti kao jednu puslicu. Ovako. I sad ako nećete ništa više dalje, vratite nazad u pećnicu, ali obavezno smanjite pećnicu na 140 stupnjeva Celzijusa. A na vrh ove pustice dodati mali komadićak
ove višnje. Znači, čisto zbog dekoracije. Evo ovako, znači sad ću vratiti u pećnicu, ali na 140 stupnjeva Celzijusa. I pecite 10-ak, možda čak malo i više, vidjet ćete već. Moji keksići su pečeni, kako vidite, super izgledaju. Nisu puno foru promijenili. Fino se potpekli i evo. Baš fini kolačić. Ja sam prepolovila jedan i sad možete vidjeti kako fino izgleda polovica ove višnje. Ovo su moji božićni keksići. Vrlo je jednostavno za napraviti. Prhko tijesto, mareng i ove višnjice odlično se uklapaju. Jedan odličan izbor da fino umiješate među vaše ostale božićne kolačiće. To je sve za ovo današnje naše druženje. Vidimo se uskoro sa nekom novom idejom. Ostajte mi svi u dobrom zdravlju.